Tako malena ne može letjeti, ja sam bio njezina kriva. Prije punih 25 godina u mom malom selu, u maloj Hrvatskoj, pronašao sam mladu vodu koju su lovci pokucali krivo. Nazvao sam je Malena. Na krovu sam joj izgradio gnijezdo, garaže zimsku nastavku, kako bi mogao preživjeti zimske dane. Meni su one dvije rode, cijeli moj život. Lovio je ribu, skupljao grane, gnijezdo, pomagao da preživi druge zime. Jednog proljeća prije 15 godina, u povratku iz Afrike, u njezino je gnijezdo sletilo. Imam trojicu sinova, a tlapetana, i tako je sletio gnijezdo Malene, prihvatio sam kao četvrtu. A iz njihovog gnijezda u svijet je letjela 59. Lepetan je svjesen odlazio u Južnu Afriku kako bi... Da u Hrvatskoj svako proljeće Lepetana putem live stream kamere iščekuje preko milion ljudi i da trenutak njegovog povratka donosi sreću i radost. Svake godine na tom putu bude jedno 2 milijuna pica crnica. Pomislim da se jednog dana, jednog proljeća mogu neće vratiti. Postoji vjerovanje da rode donosi djecu, a donosi nam život. Niti ja ne vjerujem u bajke, ali vjerujem u dobrotu i vjerujem da priroda sve planti i vraća.